Hrvatski kupi trofej grada Samobora u motokrosu održani na stazi Drage u Rakovom potoku dobili su svoje pobjednike. U zanimljivim utrkama kod seniora najbolji je motokros klub 97 iz Ključa Brdovečkog, druga je Bedekovčina, a treći domaćin slavljenik motokros klub Trp Marović iz Rakovog potoka. Kod veterana pobjedio je MCK Jaska, drugi domaćin MCK TRP Marović i treći MCK Petrinja. Ovim kupom i trofejem grada Samobora motokros klub Marović proslavio je 25. obljetnicu svojega utemeljenja. 25 godina, dobro ste rekli, nije baš to malo. To je lijepa obljetnica. A kad ste malo prije spomenuli, mi smo ga osnovali, bila je naša zemlja pod okupacijom. Borili smo se, osnivali smo klub, bili smo na raštištu, nismo prekinuli vozit. Hrvatsku zastavu smo nosili po Švicarskoj, po Austriji, di su nam, moram to reći, sad mi je prilika, di su nam i podmetali i zastavu srpsku gdje bi nas predstavili. Nismo dozvolili i tu smo pobjedili. 25 godina dalje smo se borili. Bili smo na ratištu, vraćali smo se doma, išli otpeljati utrku, vratili se nazad. Bili smo tu i nikad se nemamo toga odrekli. I to je jedan period o kojem bi mogli napisati knjigu, mogli napisati puno toga. Mogu vam reći, kako god je bilo teško prije, ali bilo je lakše malo neke sada. Zašto? Što? Čemu? Pa mogu vam reći da ljudi su bili složniji, ljudi su podržavali sport, ljudi su se odricali za sport, a danas je malo to na margini. Samo se preferiraju možda neki sportovi, a svi ostali sportovi su, znate kaj, slabo popraćeni. Di bi trebalo ovo društvo malo razmišljati o tome da taj sport dignemo. Pogledajte koje mi rezultate imamo. Hoćete u nogometu, hoćete u košarci, hoćete u vaterpolu, hoćete u tenisu, ma da ne nabrajam dalje, rukometu, da ne nabrajam, da se ne ponavljam, da ne nabrajam koja smo mi sportska sila, ali nismo adekvatno popraćeni. Zato iz ovog, ako IKA se ovo objavi, kad ja govorim, molim sve institucije koje su tu moguće da kreneju i da izdvajaju za taj sport više. Jer moraju znati, svaka kuna koja se u sport uloži, 5 puta se vraća i najprije se vraća u privredu. Imate zdrave ljude, imate ljude na svim položajima. Ja sam u 25 godina kroz klub prošlo je 84 vozača koji su danas na moje veselje, gdje sam ja presretan zbog toga. Dobri poduzetnici, pošteni, čestiti ljudi, i to mi je drago. I to je jedan dokaz da sport je zakon za sve. Eto, to je u kratkim crtama. Kažu ovi iz Samobora čelnici da grad Samobor ulaže u športske objekte. Ovdje kod vas se radi o jednoj zanimljivosti, da je to privatni športski objekat. Pa je li imate kakvu podršku od lokalne samouprave, od grada, županije? Pa eto, ovim putem bi se zahvalio gradu Samoboru. Poprate, moram vam reći, 2009. godine organizirali smo jednu utrku malo većeg značaja. To je bila posljedna utrka svjetskog prvenstva, gdje je grad uskočil, kompletno selo, sve puteve su asfaltirali i htjeli su pokazati malo da i u svijetu da neke se kod nas dela. Tako da ovim putem bi se i zahvalio i Športskom savezu Samobora, i gradu Samoboru, i zajednici športskih udruga i saveza županije koji nas prate. Ali i oni vam dobiju isto novce na kapaljku, pa nam ne mreju svima dati da bi mi mogli funkcionirati onako kako treba. Zato ih molim da sveke mogu nek poduzmu i nek popratiju taj sport, sve sportove nek popratiju. To je budućnost, to je sve. Neobično je da ako nije neki profit, da recimo privatnik drži sportski klub ovakvog tipa koji ima samo troškove, a rijetko je neka zarada ili nešto slično. Pa eto, još jedan put budem potvrditi ono kaj sam malo prije govorio. Volja za nečim, ako neke volite,
to budete i napravili. I za to živite. I kad čovjek živi za sport, može svašta napraviti. Zato i ovi drugi koji nisu toliko, ali ih molim ovim putem da pomognu tim ljudima, tim klubovima koji se bore i koji stvaraju da idu naprijed. I kad smo kod motošporta, kako je stanje u Hrvatskoj što se tiče motokrosa posebno, pa onda imamo tu supercross, quad i još enduro? Pa eto, tu moram biti čak malo i razočaran. Osipalo nam se puno vozača, sport je skup, a potpore su, ono kje sam malo prije rekao, premale i jednostavno se osipa broj natjecatelja, broj vozača, broj sudionika, sve se osipa, a to nije dobro. Kako to izgleda u našim susjedstvima sa istočne i zapadne granice? Mogu reći puno bolje. Gledajte kje se nama događa, mi dođemo do seniora, odgojimo mlade ljude na muke, jedve, ovakve, onakve, sve to. I sad kad treba krenuti dalje, kad treba krenuti u Europu, kad treba u Europi se natjecati, tu su puno, puno veći izdaci, puno veći troškovi i tu nam je problem to sve skupa onda pratiti. Zbog toga puno naših vozača, puno sportaša, nažalost, odlazi preko granice, odlazi u Austriju, odlazi u Sloveniju, odlazi u Italiju, u Njemačku, isto koji, nažalost, naši radnici odlaze, tak nam odlaze i sportaši, a to je malo postalo i zabrinjavajuće. I još nam komentirajte ovu utrku Kup Hrvatske, odnosno trofej grada Samobora, kako je to proteklo, koji su bili najbolji, koje su momčade zauzele čelne pozicije? Pa evo, ne bi ja sad tu puno izdvajal jedne druge. Ja im bi se svima zahvalio koji su nastupili ovdje. To je jedina utrka koja se kroz godinu vozi za klubove. Ali kad klubovi slabo funkcioniraju i slabo šalju svoje vozače na takve utrke, tu je problem. A šalju i zbog toga, i možda i zbog kje nemaju novaca, zbog toga kje nema, ali ipak bi mogli ti klubovi i ti vozači barem jednu utrku godišnje otpeljati za svoj klub. Jer to se vozi za klub, a sve ostalo vozači voze kroz godinu za svoje osobne bodove, za svoje osobne plasmane. I, dobro, to dalje, je li kvad je očito otpao, ne znam, supercross, sve manje, koja je zapravo onda budućnost? Pa eto, mi još to uvijek držimo, ono, nam, kak bi rekel, kad čovjek nemre pa mu onda kisik dajete, tak i mi dajemo potporu tim disciplinama da bi te discipline održali, da bi te discipline se nastavile i da bi te discipline išle naprijed. Moramo, znam da nije u životu lako, digneš se, padneš, digneš se, padneš, tako je i u motokrosu, rampa kad padne, vaš je jedini moto da dođete do cilja, a do tog cilja nastaju padovi, dižeš se, ideš i boriš se. I na ovoj utrci bilo je natjecatelja s karlovačkog područja. Nažalost, karlovački je motokros samo uspomena. Ta je lijepa uspomena ostala i u sjećanju predsjednika HNS-a Stjepana Peršina, koji zato ističe samo prijegor i zalaganje motokros kluba Marović, koji u Rakovom potoku djeluje uspješno puni 25 godina. Evo, ako dopustite, ja bih pozdravio Karlovac, Karlovčane, sve četiri rijeke, mi znamo i petu rijeku, rijeku Piva, ali žao nam je da nema vozača, ma ne mora biti kao Leno Šoštarić, kojega sad osobno pozdravljam i želim mu dobro zdravlje i dug život, da jednostavno u tom dijelu Hrvatske, pored oldtimera gdje su dečki dobri voze, da i u motokrosu imamo više vozača. Primjer kako treba razvijati motošport u Rakovom potoku traje 25 godina. Evo, imamo jednu dosta neobičnu kombinaciju za vrhunski šport, pa još motošport, da je privatni klub izdržao 25 godina, zapravo malo označaju takvih inicijativa u športu. Pa lijepo, evo, večeras ovdje u Rakovom potoku, treba čestitati i zahvaliti obitelji gospodina Drage Marovića, njegovoj supruzi, sinovima, ali zapravo dosta je obitelji koji drže
hrvatski motokros posebno, a isto tako i u drugim disciplinama, bez obitelji, podrške obitelji, teško je pratiti vozače u sportu koji je relativno skup. Meni je posebno danas ovdje lijepo među brojnim vozačima, najboljim vozačima motokrosa Hrvatske danas ovdje prisutnima, prisjetiti se onih vozača i onih sportskih sudaca koji su kroz proteklih 25 godina hrvatskog motosporta, posebno motokrosa, dali jedan veliki doprinos razvoju toga sporta. Sigurno je da možemo biti ponosni da imamo jednu takvu, rekao bih, sportski zdravu obitelj, mada sam se ja danas i u podrednom govoru sjetio jedne zgode kad je doktorica jedna rekla da li ja poznam Dragu Maravića. Ja velim da, veli ne znate vi sve. Nema kosti koja mu nije polomljena. Vjerovatno nisu sve, ali imao je puno povreda u motosportu i Drago je uvijek našao hrabrost i snage da nastavi dalje, pa je to poruka i budućim novim mladim vozačima da poslije pada se treba ustati, treba se dići i nastaviti vožnju dalje, ne samo u sportu, tako i u životu. Ali evo ga, stvarno je lijepo biti večeras, odnosno danas, kad se vozilo Hrvatski kup ovdje u Rakovom potoku. I sad smo na hrvatskom motošportu, motokrosu. Recite, kakva je situacija? Nešto ima dosta odustajanja. Kvad je otpao, supercross je ono tu i tamo. Enduro gotovo da ga i nema. Je li je to nezainteresiranost, nema novaca ili gdje je problem? Pa teško je reći. Ja znam da je sigurno ovaj zadnji koji ste spomenuli, da u tom sportu treba dosta novaca. Mislim da kao savez moramo neke korake napraviti vezano uz neka odustajanja na zadnjim utrkama, ali neka to bude odluka sportskog odbora, odnosno njihov prijedlog. Čini mi se da smo jako blizu da donesemo odluku da se zadnja utrka boduje duplo, znači da bodovi budu uvećani, jer jednostavno neki vozači možda nisu bili do kraja sportski se ponijeli da na zadnje utrke nisu došli zato jer su osvojili bodove ili za sebe ili za svoj klub. Tako da u tom dijelu mislim da trebamo napraviti poboljšanje. Ono što je Drago uspio, možda neki klubovi nisu ili sportaši, on je okupio oko sebe i županiju Zagrebačku. Dobro znamo da je Zagrebačka županija i moćna, bogata, grad Samobor. Jasno i ostale općine koje ovdje gravitiraju, ali mislim da je to recept za sve nas, za sve klubove i oni koji se sportom bavimo, da oko sebe moramo okupiti institucije osim županije, gradova, općina, ali to su i tvrtke koje mogu pridonijeti da sportaši, da klubovi normalnije ili lakše funkcioniraju. Apsolutno se slažem, danas je bilo ovdje rečeno da sport premalo dobiva. Sigurno je da dobiva premalo. Kad gledamo turizam u Hrvatskoj, je da, ali koliko sportaši doprinesu razvoju turizma. Znači, bilo da se radi, evo, nogomet nam je ove godine strašan, ali drugi sportovi toliko privuku gostiju, koliko je opreme koje se tu proda. Prema tome, sport je izuzetno važna grana privredna, znači ne gleda se samo kao trošak, a ponekad se to gleda baš na taj način. Mislim da Drago znam i sa Hrvatskim olimpijskim odborom i svim ovim institucijama koje sam nabrojao i mislim da je to dobro i da trebamo još jedanput čestitati i za novu sezonu, jasno, zaželjeti mu puno uspjeha. I on vozi i njegovi vozači, čuli smo preko 80 vozača je prodefiliralo u ovom klubu, to je jedan impozantan broj. Znam da on vodi brigu i o startninama, da vodi brigu i o putovanju tih sportaša, sigurno je da takvih klubova bi trebali imati više. I onda sigurno da klub koji ima jednog ili dva vozača teško se nosi sa klubovima koji imaju veći broj vozača i u više disciplina.
Tako da neke kritičke riječi koje je Drago i danas spomenuo, mi koji smo dulje u tom sportu u potpunosti razumijemo i mi koji smo u strukturama koje rukovode savezom, bilo sportski odbor, bilo pojedine komisije, moramo iznaći najbolja rješenja za ove discipline koje ste vi spomenuli. Znači, neke discipline se bude, broj vozača je velik, preko 500 vozača imamo, preko 520 vozača ima u hrvatskom motosportu. Imamo preko 800 sudaca, preko 50 klubova. Posebno mi je drago da pored Zagorja, Prigorja, ovdje gdje je motokros moćan, ali imamo tu sad i klubove koji su i u Slavoniji, znači u Požega. Požega se, ja bih rekao, potpuno probudila. Znači, imamo dobre klubove motokrosu u Brzincima, isto tako ovaj Podravina. Možda na moj, kak da velim, karlovački dio, znamo, sjećamo se gospodina Lene Šoštarića, mora neki novi Leno doći, jednostavno da i Karlovac i taj dio Hrvatske živne u ovom sportskom, motosportskom dijelu. Motošport ima punu podršku i u gradu Samoboru te Samoborskoj športskoj zajednici. Evo, 25 godina, to je još i jedna pobjeda ove športske zajednice gdje ste vi potpredsjednik, jel tako? Dakle, motošport da je toliko jak na ovim terenima. Pa, motošport je ovdje toliko jak zahvaljujući pojedincima. Dakle, evo konkretno ovaj klub i njegova uprava, njegov predsjednik, znači svi su oni zaslužni za sve rezultate koje je ovaj motoklub imao. Na, kaže isto vlasnik tog kluba da se za to zauzimala i Zagrebačka županija, pa onda općenito o športu u Zagrebačkoj županiji. Znači, da se vodi računa i o tom dijelu života ljudi u ovoj županiji velikoj. Pa je, Zagrebačka županija isto tako kroz zajednicu sportskih udruga Zagrebačke županije izdvaja sredstva i daje, znači, i za ovaj klub. A u svakom slučaju, sve to skupa što dobiva ovaj klub sa strane, malo je u odnosu na ono koliko vlasnik kluba i cijeli taj njegov tim oko njega radi u onom svom dijelu besplatnog rada, znači velika količina posla koji je napravljen, a naravno neće nikad biti plaćen, odnosno biti će samo plaćen rezultatima klubskim, rezultatima svih članova kluba i svime onome što je ovaj klub u 25 godina postigao. I još samo značaj takvih športskih kolektiva za okupljanje mladeži, za privlačenje mladeži i njihovo udaljavanje od tih velikih poroka koje ima mladež, znamo što je to, i alkohol i piće i tako dalje. Dakle, u Zagrebačkoj županiji vjerojatno postoje takve udruge i to se maksimalno podržava. Da, maksimalno se podržava, ali znači u svakoj toj udruzi postoji jedna šačica pojedinaca koji izrazito puno rade, koji se zalažu, koji su u stanju 24 sata raditi za svoju udrugu kako bi djecu povukli sa ceste, dali im određeni interes i kroz aktivnosti u klubovima pripremili ih za budućnost, za posao koji ih jednog dana očekuje. Još samo to, je li županija i kroz svoj proračun vodi računa o tim stvarima? Da, apsolutno. Zagrebačka županija u svom proračunu ima sredstva za rad sportskih udruga. Evo, grad Samobor ima iznimno, kako bi rekao, bogat športski život. To su športski klubovi koji okupljaju, ako se ne varam, negdje oko 4000 što rekreativaca, što aktivnih športaša. Recite, kako to izgleda iz vaše perspektive gradske uprave, u kojoj mjeri mislite, jeste li zadovoljni sa takvim stanjem sporta? Pa u principu ja nikada ne mogu biti ono u potpunosti zadovoljan, ali naše opredjeljenje još od 2009. godine je bilo da maksimalno izdvojimo sredstva za sport, za napredak sporta, za uključivanje što većeg broja djece u bilo koju sportske aktivnosti. To je bio neki temelj gradske uprave i na tome mi ustrajamo i ustrajat ćemo još više. Evo, ovo su danas jedni prekrasni pokazatelji
entuzijazma. Prije svega moram napomenuti da ovaj klub, motokros klub Trp Marović, bez pojedinaca ne bi na kraju ni uspio. Tako i svi klubovi, ako nemate pojedinaca koji se budu maksimalno angažirali u rad, maksimalno angažirali u organizaciju kluba, onda ni jedan uspjeh kluba doslovce ne možemo ni imati. Mi smo u gradu Samoboru uspjeli, velim, uspjeli smo postići da većinom svi ti vodeći ljudi u sportskim udrugama, odnosno u klubovima, veliki broj rada, veliki broj sati uloženih uz taj rad nema nikakve naplate, da ulažu svoje slobodno vrijeme i onda da postižu rezultate. Evo, drago je tu, najbolji pokazatelj sporta grada Samobora uz puno drugih segmenata sporta, da li je to također, da li su to pojedinačni sportovi, karate, judo, da li su to kolektivni sportovi, košarka, rukomet, nogomet. Evo, u gradu Samoboru mi smo uspjeli to postići, radimo iz dana u dan još na većem napretku toga sporta i ova gradska uprava, dok je na čelu sa gradonačelnikom Krešom Beljakom i ovim ljudima koji vode grad, još će više ulagati u sport. Vi imate dakle posebnu upravu športskih objekata. Ti su športski objekti zapravo na raspolaganju svima. Ovdje imamo zanimljivo za športski objekat i privatno vlasništvo, dakle, ja bih rekao neka vrsta i partnerstva. Pa malo o toj situaciji u Samoboru i koliko to košta godišnje. Tako, evo, dobro ste napomenuli, mi uz Samoborski športski savez, koji se isključivo brine o sportskim klubovima, imamo i ustanovu Sportski objekti Samobor, koja se brine o objektima na području grada Samobora. Sportska ustanova Samobor uglavnom se brine o tim sportskim dvoranama. Evo, zgodno je napomenuti da u mandatu 2009. pa do 2018. godine, u tih 9 godina, da smo uspjeli izgraditi dvije potpuno nove sportske dvorane. To je sportska dvorana u Rudama i sportska dvorana kod osnovne škole Samobor. To je također, kad bi u neki financijske okvire to pretvorili, dolazimo do nekih 40 miliona, znači ulaganja u same te dvije dvorane, uz niz ulaganja, što ste i sami napomenuli, u otvorene terene. Bilo da se to radi, ne znam, za nogometne klubove, u nogometna igrališta, bilo da se to radi za atletske klubove, uređenje atletskih staza. U ovom konkretnom slučaju radi se, što ste i sami rekli, ovo je privatna staza, no međutim to ne znači da grad Samobor i ovaj objekat također ne ulaže. Rekao sam u kratkom obraćanju da bez vrijednih ruku pojedinaca, a u ovom slučaju predsjednika Trp Marović, ne bi se ovo sve napravilo. No, uvijek je tu bila i pomoć grada i uvijek će i biti. Privatna inicijativa u motošportu poput ove na području grada Samobora uspješna je i u općini Krašić. U Krašiću imamo privatnu inicijativu predsjednika gospodina Rajakovića. Naš motoklub Krašić slavi 10 godina, znači okruglo isto lijepu jednu obljetnicu. Ova ovdje gospodina Marovića, odnosno motokluba Marović u Rakovom potoku, je puno još veća, 25 godina, možemo kazati, srebrni jubilej, pravi, veliki, i mogu kazati da evo, takve inicijative nisu prečeste, jer se radi o sportu koji zahtijeva značajna financijska sredstva i bez takvih zaljubljenika u sport, takvih entuzijasta kao što su njih dvoje, ovdje se radi i rekao bi o cijeloj obitelji Marović, koje treba čestitati i uistinu evo kazati veliko jedno hvala, jer radi jedan lijep, krasan posao za cijeli ovaj kraj, ne samo Rakov potok, nego i za cijeli područje grada Samobora, rekao bi i Zagrebačke županije. Kroz dugi, dugi period ovdje dolaze sigurno vozači iz cijele Europe, brojni su sponzori bili cijelo vrijeme u klubu, ali ništa to ne bi bilo moguće da ne postoji Drago Marović i njegova obitelj, koji su najviše sebe utkali u sve ovo. I evo, ja mogu samo zahvaliti se, izraziti uistinu divljenje koliko je entuzijazma u njemu
i ne samo kao vođi, odnosno predsjedniku moto kluba, nego i kao jednom sportašu koji je srcem i dušom vozač motosport, u motosportu, u motokrosu, koji je ozlijeđen, vozi i u veteranskoj sad dobi i ostvaruje vrlo dobre rezultate. Uistinu je evo pravi primjer svima onim mladima koji ulaze u bilo koji sport, ali evo posebno u motosport koji je jako zahtjevan i jako skup, kao što sam rekao. I kako stoji u Krašiću, ovdje kažu da imaju dovoljno mladeže da ipak dolaze sportaši. Pa evo, kod nas je malo manja sredina, sigurno nije toliko veliko područje kao ovo, ali kod nas ima nešto vozača iz općine manje, ali više su sa strane, iz Karlovca i dalje, Netretić i tako, to cijelo područje pokriva se i vjerujem da će se nastaviti dalje još napredak i kluba i svega. Oni objekti, staza je izgrađena, unapređena i ja se nadam evo da ćemo imati podršku osim općina, lokalna zajednica, da će i županija također zagrebačka prepoznati i još značajnije poduprijeti tamo naš mali, ali značajan motoklub Krašić, koji bi evo ja se nadam u budućnosti možda mogao i više utrka organizirati. Inače se sjećam evo kao srednjoškolac kad sam znao raditi u mladini na trkama, kad je bilo čak i svjetsko i evropsko prvenstvo organizirano, uvijek je taj motoklub od početka bio prepoznatljiv, motoklub Marović, i vrlo brojni vozači su ostvarivali izvrsne rezultate, tako da praktički od početka se sjećam i motokluba Marović i samog gospodina Marovića u tom sportu. Kad već motokros ne ide u Karlovac, ide u Krašiću. Tako promišlja karlovački motokros vozač Janko Martinac iz Gornjih Stativa. U kup natjecanju i trofeju grada Samobora nije ostvario planirani plasman. Kakva je bila ova utrka za kup i trofej grada Samobora općenito? Pa dobro, trka je bila dobro organizirana od strane Marovića, koji svaki put daje jedan doprinos tome da napravi trku, već dugogodišnja tradicija je da se tu trke održavaju. Eto, samo nažalost dosta je bilo malo vozača i dosta je bilo malo publika, mislim već je kraj sezone i šteta da nije više vozača došlo, jer malo je i kriv možda raspored, kalendar je takav da je većina trka je u prvoj sezoni, onda ostanu jedna, dvije trke u 8-9 mjesecu i to je to. I onda puno ljudi se zasiti, neki ne mogu to financijski zatvoriti, neki dožive ozljede i eto, na kraju to je to. Evo, hvala Bogu, vrijeme je danas, nije moglo biti idealnije za trku. No, čuo sam evo i od čelnika HMS-a da će se vjerojatno mijenjati i pravilnik, da će se zadnje utrke bodovati dvostruko. Što vi kažete na to? Pa dobro, eto, ajde, kad već sigurno bi onda to bilo, privuklo bi već interes vozača, jer ovi neki vodeći vozači koji ne bi imali takvu bodovnu prednost, ne bi se znači mogli priuštiti to da ne budu na zadnjoj utrci i s time mislim da bi bilo masovnije i popunjenije na rampi. Kako ste vi prošli na ovome kupu? Pa eto, danas je dan za zaborav bio, u prvoj utrci loš start, onda nekih 10 minuta prije kraja mi je nešto bilo s motorom, stao sa strane, počelo mi izbacivati iz jedne brzine i onda na kraju sam taj jedan krug još završio do kraja, tek toliko da završim. Druga trka, dosta solidan start, u prvom zavoju došlo je do kontakta jednog vozača i mene, on me zakačio i pali smo obojica, dobro, ja malo jače, malo me motor proklopil i kasnije digao sam se i vidio sam da su prevelika oštećenja na motoru. Motor sam posudio, tako da nisam htio riskirati neku veću štetu. Dobro, i kakav će biti vaš nastavak dalje? Ovo je, znači, za ovu godinu još je jedna ili dvije utrke do kraja? Da, još evo, sljedeću nedjelju je za 8 dana je utrka zadnja u Supercrossu u Malinu kod Slavonskog Broda. Eto, ja sam sad vodeći u toj disciplini u Supercrossu i moram, znači, to odraditi do kraja, to još jednu utrku i eto, možda bar osvojiti naslov u Supercrossu. Da,
kakve su vam dalje ambicije nakon ovogodišnje sezone, iduća godina? Je li ostajete u istom klubu, je li mijenjate boje, je li idete van, što? Pa vidjet ćemo, sve ovisni, znači, o pripremama. Sad ću odmah nakon što završi ova sezona, počet ću više raditi na ovim kondicijskim pripremama i to bazično, da budem ono više spremni, više motorični, više pokretljivi na motoru, i onda normalno kad bude snaga tu prisutna, onda i sigurnost jedna veća prisutna i onda se više možeš opustiti i ubrzati se na motoru. Pa eto, vidit ćemo, ovisi kako budu financije i to, možda odem na neku trku van. Velim, sve ovisi kako ću, ako ću biti spreman, nadam se onda ću probati dati 110% od sebe. A za klub ne znam, sad ću vidjeti, ono, dobro mi je tu gdje jesam, pa ako se bude nešto mijenjalo, vidit ćemo kako budu dalje uvjeti. Koji si danas bio? Pa ne znam, u prvoj mislim da negdje bio sam, većinu utrke drugi, onda nakon, ne znam, nakon što sam stao sa strane, onda je, ne znam, na kraju četvrti, peti sam možda završio, su mi svi prošli, a drugu utrku normalno u prvom zavoju već za mene bilo gotovo. Tako da danas, eto, nije baš bio neki dan. Ovaj kup kod Marovića uvijek je jedan, ajmo reći, kraj sezone. Žao mi je što ne dođe uvijek puno vozača, ja sam većinom svake godine tu. Volim ovu stazu i sa Dragecom sam jako dobar prijatelj i uvijek volim rado doći tu. Ove godine nisam vozio, vozio sam samo neke utrke, zašto sam prošle godine imao povredu noge. Još uvijek vučem tu povredu noge, tako da sam odvezao samo par utrka motokrosa. No, međutim, u Supercrossu sam u klasi MX2, ima, evo, idući vikend imamo utrku zadnju, trenutno sam vodeći, pa se nadam da ću u iduću nedjelju uspjeti obraniti taj naslov da budem prvak Hrvatske u Supercrossu ove sezone. A općenito, recite, kakva je situacija među vozačima motokrosa, mislim i na sve kategorije, je li se to osipa i je li odnosi se i van, u inozemstvo? Osipa se, da, zato što je situacija u Hrvatskoj kakva je, ovo je skup sport, tako da ne mogu se puno ljudi baviti ovim sportom, stvarno treba puno odricanja i financijskog, financija nema, kakva je situacija u državi takva da nema pomoći od strane sponzora, sve moramo sami i tu dolazi do osipanja ljudi koji više ne mogu to pratiti, taj tempo lagano odustaju, ima nas sve manje, nažalost. Što je tu je, mi se nadamo da će se promijeniti situacija u državi, da se promijeni situacija u sportu, jer sport je ono što nas drži na okupu, sport je naš život i nadam se da će se situacija popraviti. Dobro, ovdje je veliki teren, Zagreb je blizu, pa ima dosta mladih koji ajde dođu, otiđu. Kako je recimo na području Požege, odakle dolazite? Pa na području Požege je jako slabo, stvarno nema ni u planu nekog mladog da se ide voziti. Evo, ja jedini još se vozim u Požegi, doslovce imaju tu braća Panđić koji odvezu, koju trku domaću tu u Požegi, tako to, ali još sam ostao jedino ja, to je žalosno, bilo nas je nekad i preko 10 u klubu, 10-15, sad sam ostao, kažem samo ja, nadam se da će se pojaviti neko, ali teško, situacija u Slavoniji, svi znamo kakva je situacija u Slavoniji, svi odlaze u Slavoniji masovno van, u Njemačku pretežno, tako da situacija je jako teška. No i ono, za kraj jedna poruka, pa bolje je baviti se športom nego visiti u kafiću ili ne znam gdje. Ma naravno, to je bit svega, treba se baviti sportom, jer ovaj sport je, nije samo sport, jer je to i druženje, to je jedan oblik života. Ja, evo, vozim već 23 godine, meni je ovo drugi dom, doslovce poslije ovaj, svojih domaćih kod kuće, ovo mi je drugi dom, ova obitelj velika, ono, svi se dobro znamo i trebaju se mladi početi baviti sportom, bilo kakvim, bolje nego se maknu od tih mobitela i tih tog interneta, nek se izađu van, nek se druže i u prirodi. A evo, imamo krasan primjer kad smo već kod toga, obitelji Marović i 25. obljetnica. Da, evo, ja im čestitam ovim putem, 25 godina nije malo, u ovom sportu, znači, prošli su puno toga, od staze, od infrastrukture, od vozača, koliko je prošlo kroz klub, 84 vozača, znači to je jako velika brojka i ja im čestitam na tome i nadam se da ćemo i zlatni pir slaviti ovdje.
a kako to biva za velika slavlja i u Rakovom potoku, podijeljena je slavljenička torta motokros kluba Marović u čast njegove 25. obljetnice postojanja.